Ono što je uvijek u nadležnosti Centra za socijalnu skrb, to su dakle neprimjerena ponašanja roditelja prema djeci i novčane naknade. Ovo je sad jedan iskorak u nekom drugom smjeru gdje se djeci romske nacionalne manjine nudi mogućnost da učestvuju u programima, a nama to odmah i prevencija naših nekakvih budućih postupaka. Ono što smo mi primijetili je manji broj zanemarene djece u tom smislu obrazovanja, dakle uključivanja u taj predškolski program i školski program. Ono što centar svake godine do sad je imao poteškoće, to je veliki broj nepolaznika škole, s čim se mi već dugi niz godina borimo. Ovo je program koji će svakako doprinijeti uključivanju djece i smanjiti broj nepolaznika škole, koji je nama veliki problem do sada bio. Projekt koji smo započeli u stvari je bio razlog našem nezadovoljstvu što u vrtićima u kojem u jednoj pedagoškoj godini boravi 1300 djece u redovitom programu i oko 800 djece u kraćim programima i programu preškole u popodnevnim satima nismo imali djecu romske nacionalne manjine. Mislim, nismo bili zadovoljni i evo, pronašli smo način i započeli jedan projekt prije ovoga koji nam je uz osnivača financirao grad Slavonski Brod i UNICEF. A sad smo u projektu Win-Win. Organizirali smo program preškole u školi. Razlog tome je zato što će ta djeca i boraviti u toj školi, nastaviti dalje školovanje. Već dvije godine djeca prolaze program od 250 sati. Prolaze djeca koje su godinu prije, dvije godine prije programa predškole i u godini predškolu. Mi smo jako zadovoljni zato što je polaznost redovita, ali evo, ja ovom prilikom moram naglasiti da su tu najveću ulogu odigrali naši naša dva suradnika, dakle Milan i Marina, pratitelji iz romske zajednice, koji su u stvari bili kontakt s roditeljima, pratnja djeci u autobusu, a isto tako boravku u programu preškole, dakle kod aktivnosti odgojiteljicama su prenosili informacije, isto tako i roditeljima. Odgojiteljice su u početku, u svakom slučaju, do sad su se izmijenile 6 odgojiteljica, dakle kroz ove programe. Svaka odgojiteljica na početku je imala, ja bih rekla, čak neki strah. Kako ću raditi s tom djecom, hoću li imati problema? Međutim, na kraju programa su izlazile prezadovoljne, obogaćene i čak su nastavljale i druge aktivnosti sa zajednicom i sa romskim pomagačima, a i dalje sa roditeljima. Ono što bi možda ovdje istaknula, odgojiteljice su zadovoljne, ali učiteljice, povratna informacija njihova, da je ovo pomak, je, pomak je veliki, međutim one naglašavaju da bi ovaj program trebao provoditi u kontinuitetu makar godinu dana. Ono što ćemo se mi zalagati u sljedećem projektu koji budemo i kandidirali prema nekom od europskih fondova, da uključimo djecu u vrtić, dakle u naše vrtiće, tako da ta djeca borave u kontinuitetu i da prepreke koje imaju i socijalne i svake druge prirode budu na vrijeme riješeni. Izuzetno mi je drago što je ovaj projekt Win-Win krenio sa implementacijom, budući da smo sve te neke aktivnosti koje su dio projekta Win-Win pokušavali i financirali kroz neke druge projekte, ali to je sve bilo onako sitno i po par mjeseci. I sad, evo, konkretno kad se pojavio ovaj natječaj i prije dok je bio u najavi, imali smo sastanke i sa gradom i sa projektnim partnerima, sa romskom udrugom mladih, gdje smo otprilike, znači, na osnovu tih nekih svojih ranijih iskustava iz projekata izvukli najbolje. I evo, sad, izuzetno mi isto drago što smo čuli sad ovdje na konferenciji da su sad i
djeca romske nacionalne manjine i njihovi roditelji oduševljeni sa tim malim školama, predškolskim, što je stvarno izuzetan napredak u odnosu na situaciju pre, ne znam, 3-4 godine, gdje smo doslovno isto sa romskom udrugom morali moliti roditelje da dođu na edukacije. Sad su shvatili da, znači, da je jedini cilj da im djeca uspiju u životu, znači, kroz edukaciju. Prošlo je 3 mjeseca od početka, djeca su, možemo reći, u nekim pomacima napravili taj iskorak što su sad, jel, svaki dan ipak malo duže u školi, pišu zadaću, pa je tu veliki pomak, jer naš osnovni problem je bio što naši učenici romske nacionalne manjine u pravilu nisu pisali zadaću. Uvijek postoje izuzeci i imamo učenike romske nacionalne manjine koji imaju i dobrih ocjena i odgovoran odnos prema radu i obitelji koji skrbe za svoju djecu onako kako treba. Ali evo, ipak ta većina koja to ne radi, sada je dobila priliku, znači pišu zadaću, osiguran im je topli obrok u školi i imaju vremena za igru, socijalizaciju, razvijanje društvenih vještina. Tako da mislim da su mali pomaci već vidljivi, ali ono čemu škola teži je taj jedan obrazovni iskorak. Mislim da će to ipak potrajati malo duže, i treba će više godina rada da bi mogli reći stvarno o nekim obrazovnim pomacima čemu težimo mi kao učitelji u školi. A ovo osnovno što smo htjeli, to smo i ostvarili, znači da djeca stiču tu radnu naviku svakodnevnog rada, pisanja zadaća, taj dan neodgađanja ili nikad nenapisanih zadaća. Mislim da smo tu napravili isto veliki pomak, jer evo, riješili smo jednu stavku koja je preduvjet za onda i ostvarivanje boljeg obrazovnog uspjeha. Pričamo o integraciji, ja bih htjela naglasiti da u našoj školi je 50% učenika romske nacionalne manjine, a 50% još uvijek imamo i većinskog stanovništva. Ali za jednu kvalitetnu integraciju bi taj postotak jedne nacije i druge trebao biti puno drugačiji, odnosno broj učenika romske nacionalne manjine u odnosu na većinsko stanovništvo bi trebao biti manji da bi mogli pričati o kvalitetnoj integraciji. Jer ako imamo 50-50 omjer učenika, znači da ih je tu podjednako. A da bi učenici, da bi bila kvalitetna integracija, trebalo bi biti ipak više učenika većinskog stanovništva. Mislim da bi to opet trebao biti jedan cilj kojem bi mi trebali težiti, znači da vodimo brigu o toj kvalitetnoj integraciji. A to opet ne može sama škola kad vi imate upisno područje koje vam diktira ko će vam se upisati u školu. Tako da tu bi sad trebalo naći neko kvalitetno rješenje gdje bi mi u stvari postigli tu kvalitetnu integraciju da bude veći broj većinskog stanovništva, a da, ne znam, učenike romske nacionalne manjine možda uputimo u neke druge škole, da ih možda tako rasporedimo, pa bi onda to bila kvaliteta, jer bi onda bila kvalitetna integracija, odnosno učenici imali priliku vidjeti i usvajati radne navike i društvene neke vještine od ostalog stanovništva. A ovako, postoje generacija gdje se dogodi da je cijeli razred zapravo. Evo, nažalost, mi u školi imamo unazad 3 godine čisti romski razred, jer jednostavno nema učenika više dovoljno za integraciju, za kvalitetnu integraciju. Mi smo se ograničili da razrede formiramo prema podjednakom broju učenika i romske i nacionalne manjine i većinskog stanovništva. A onda kad nam se upiše veći broj učenika romske nacionalne manjine, onda njih smjestimo u jedan razred. Nitko s tim rješenjem nije pretjerano zadovoljan, ali jednostavno nekako ne možete napraviti nešto nemoguće. Da. Projekt je samo nastavak aktivnosti koje radimo unazad 2 godine. I projekt je, dakle, udjekovno u samom naselju i mogu vam reći da su razmišljanja pozitivna i same zajednice, jer se na roditelje više ne treba puno utjecati uopće, dakle, oko upisa. Jedino što za sad još i dalje, dakle, radimo je, dakle, pomoć oko obavljanja administrativnog, dakle, dijela vezano za upise u program male škole, školu ili općenito u fazi obrazovanja. Tako da, kažem, znači, ovo je samo rezultat aktivnog, dakle, rada unazad par godina i to. I isto bih, dakle, istaknuo
kako nam se brojka iz godine u godinu dakle, povećava i imamo sve veći, sve manje ovoga broj drop outa iz škola, to su sve samo rezultati intenzivnog rada. Nadamo se da ćemo u budućnosti imati dakle, i visoko obrazovane Rome, da će se i naš stručni kadar malo više obogatiti, tako da ćemo, nadamo se da ćemo imati akademičare po mogućnosti u bliskoj ili daljoj budućnosti imati, nadamo se, doktore znanosti. Jer to su nam, mislim, jeste veliki zalogaj, ali to su nam, ambicije su velike, samo to mogu reći. Nora, može jedna ili dvije rečenice na romskom jeziku? Buna zua. Spomenuli su i ljetovanje, što je zanimljivo, kako mislite da će djeca i roditelji reagirati na to? Pa gledajte, što se tiče dakle, ljetovanja, neki će to ovoga, dobro prihvatiti, probavit će to, jel, a neki će biti kao skeptični kako će se djeca ovoga, ponašati, kako će djeci biti bez roditelja. Recimo, ja imam sina u 4. razredu i meni je ok da ode na ljetovanje već mojoj ženi, o njoj je to kao ono kako bi on bio bez nas 10 dana biti na ljetovanju. Rekao žena, rekao normalno, koji sva ostala djeca. Da. Će se oni snaći, obrano, nisu razvajali. Da, pa gledajte ovako, ovo nije prvi put da naša djeca idu na gradsko ljetovalište, dakle grad svaki godine objavljuje natječaj i inače oni koji su se dakle, javljali na taj natječaj, ti su dakle, i ta djeca su i išla na ljetovanje i ono, da, pozitivno samo iskustvo se može reći. Jer ja sam isto, dakle, dok sam bio u osnovnoj školi, isto sam bio 4. razred, bio sam u starom gradu, dakle, u otoku Hvaru i to mi je ono jedno od boljih sjećanja svoje mladosti, tako da...